Iza zidova ove hale specijalnih vozila radi se ozbiljan posao. Riječ je o vojnom programu. S njim sudjeluju i ove godine u raspodjeli državnog novca. Đuro Đaković specijalna vozila su sa Ministarstvom obrane jučer potpisala ugovor za generalnu reviziju tenka M84. To je nastavak višegodišnjih aktivnosti na povećanju borbene spremnosti, na povećanju raspoloživosti i pouzdanosti tenkova u vlasništvu Republike Hrvatske. Predstavljamo ugovore s hrvatskim tvrtkama o nabavi vojne opreme i usluga. Riječ je o najboljim proizvodima kojim zadovoljavamo potrebe hrvatske vojske, ali pridonosimo hrvatskom gospodarstvu. Ovogodišnji obrambeni proračun iznosi 4,8 milijardi kuna. Plan nabave za ovu godinu sadrži 865 predmeta nabave u vrijednosti od oko 1,2 milijarde kuna, odnosno ako tome uključimo višegodišnje ugovore, to je onda u vrijednosti od oko 1,8 milijardi kuna. Ulaganje u hrvatsku vojsku je ulaganje u našu budućnost, u našu sigurnost i na taj način promišljamo i kroz ovaj plan nabave i sve ostale koje će imati u budućnosti. Smatramo da je to događaj koji je iznimno bitan za obrambenu industriju. Smatramo da je vrlo bitno da Ministarstvo obrane i dalje nastavlja konkretnim potezima podržavati obrambenu industriju u Republici Hrvatskoj i s tog stajališta se treba zapravo zahvaliti svim ljudima koji ulažu trud da to bude moguće i dalje. Tenk M84 u Đurinim postrojenjima proizvodi se od 1983. Upravo te godine u tvrtku je došao i Miroslav. Onda sam došao maltene na početku probne partije tenkova i bio sam do rata, do 91. I u domovinskom ratu Miroslav je u vojsci bio zadužen za održavanje i popravak tenkova. Nijedan tenk nije stao. Ako je bio i pogođen, mi smo ga pokušali osposobiti, osposobili smo ga i oni mogu dalje biti uporabni. Ponovno je angažiran na poslovima rekonstrukcije tenkova iz 80-ih, istih tih na čijoj izradi započeo svoju karijeru u specijalnim vozilima. Ako je sve to poživi, da još ove mlade koji su ostali, da ih još malo obučimo, da i oni ostanu iza nas, tako da ja sam već moje unuke dovodio ovamo, pokazivao di da radi, tako da je jedna tradicija, ja se nadam da će se nastaviti. Iza naziva generalna revizija krije se veliki posao. Tenk kada dođe iz postrojbe, znači iz upotrebe, se rastavlja do kraja, znači ostaje čisti čelik, čisto, mi kažem, golo oklopno tijelo, odjeva kupole, sve se vadi iz njih, svi sustavi se provjeravaju, svi sustavi se ispituju, na svima njima se odrađuje servis. I onda kad predamo Hrvatskoj vojsci, ispadne stvarno kao novi tenk, evo ovaj ovdje, kako vidite, stvarno bude kao novi. Za MORH je generalna revizija svakako isplativija opcija od kupovine novih tenkova, no za specijalna vozila kao i većinu tvrtki koje su sklopile ugovor s ministarstvom, ovogodišnji ugovor skromni, u reviziju idu prema novom ugovoru tek dva tenka. Za što su dovoljna dva tenka u jednoj godini? Pa dovoljna su za kako takvo održanje, kontinuitet u tim aktivnostima, za ipak djelomično zapošljavanje naših kapaciteta koje imamo za te namjene. I evo, nadamo se da ćemo mi u takvim uvjetima uspjeti to posložiti tako da to ipak bude smisleno taman i ovakvim smanjenim obujmovima i sa smanjenom količinom aktivnosti. Usporedo s tim poslom, u ovim se halama radi i na održavanju borbenih oklopnih vozila proizvedenih upravo u Slavonskom Brodu u suradnji s finskom Patriom. Vozila su već stara nekih 7-8 i više zapravo godina i potrebno je na njima raditi održavanje. Mi smo na kraju krajeva i certificirani kao OEM, odnosno kao originalni proizvođač tog vozila, što znači da je vozilo koje je proizvedeno ovdje jednako vrijedno kao i ono koje je proizvedeno u Finskoj, koja je zapravo i izvorište tog vozila. Iako su specijalna vozila jedina hrvatska tvrtka koja može proizvesti, popraviti ili modernizirati tenkove i oklopna vozila, slaba zauzetost kapaciteta svakako dugoročno nije dobra. No u Đuri Đakoviću nadaju se opsežnom poslu koji se najavljuje već duže vremena. Spomenuo ga je jučer i ministar Banožić, riječ je o američkoj donaciji 84 oklopna vozila Bradley, čija bi se modernizacija radila upravo u ovim pogonima. S naše strane i sa strane ministarstva sve se radi da se sve što je moguće i smisleno odraditi u specijalnim vozilima i odradi. To je pristup, to nas često pitaju što ćete vi sve raditi u tome, u tom procesu, sve što se bude moglo, sve što bude opravdano. Ministarstvo obrane nije onaj koji će direktno ugovoriti posao s nama sa specijalnim vozilima, dakle posao će s nama ugovoriti
originalni proizvođač tih vozila, to je tvrtka BAE Systems i mi i ministarstvo zapravo s njima imamo kontinuiranu komunikaciju. Komunikacija je dobra i ja bih rekao čak vrlo pozitivno. Pregovori Hrvatske i SAD-a oko uvjeta donacije borbenih vozila su u tijeku, a prema nekim najavama dio vozila trebao bi stići u Hrvatsku sredinom godine. U Đuri Đakoviću, velikom poslu koji bi konačno uposlio kapacitete vojnog programa koji trenutno čini tek 10% ukupne proizvodnje u specijalnim vozilima, nadaju se u 2022.